posao iz ljubavi ili kad radiš zato što... Sa 5 godina je naučila da čita i piše, sa 6 krenula u školu, a već se 7 objavila prvu pjesmu u školskom časopisu. 30-godišnja Nikšićanka Anđela Backović i danas se najbolje osjeća sa olovkom i parčetom papira. Valjda sam od, ono što kažu, djetinjstva bila predodređena da pišem poeziju. Smatram da je zapravo poezija taj dijelić moje duše pretočen u tekst. Pjesme koje je napisala stale su između korica ove dvije zbirke, a u pripremi je i treća. Piše ljubavnu poeziju, a od onih sa sličnim afinitetima, barem kod nas, razlikuje je to što pisanjem pokušava da podstakne humanost. Ja svojom poezijom mogu učiniti nešto, a tek kako bi neko drugi koji ima više mogućnosti. Htjela ukazati na osjetljive kategorije društva. Mezinica, voli život, valjda znam. Zato su promocije njenih pjesama poziv da učinimo dobro djelo. Srećna je što je novac od prodaje knjiga oba puta našao pravi put. Namijenila sve djeci dnevnog centra, djeci sa smetnjama u razvoju. Pažljivo treba i odabrati šta možete donijeti, a šta ne. Tako da sam zaista i trud i veliku ljubav uložila birajući posebno, čini mi se, svaki komad svega toga. Pjesnikinja sam, ali fali mi riječi kojima bih objasnila taj osjećaj. Od druge zbirke je pomogla Nikšićko udruženje paraplegičara, a sljedeći na spisku su mladi sa hendikepom. Anđelin primjer dodatno dobija na značaju činjenicom da je bez stalnog zaposlenja, a izdavanje knjiga najvećim dijelom finansira sama uz rijetka sponzorstva. Sluha da li imaju vrlo malo i vrlo rijetko. Valjda smo došli do tog stadijuma da smo postali takvo društvo da jednostavno ako u nečemu ne vidimo korist, teško da ćemo izaći u susret. Anđela je diplomirana pravnica, ali posla u struci nema. Kao pripravnik je stažirala u gradskoj biblioteci, gdje je za kratko vrijeme osmislila više od 20 kulturnih sadržaja, ali po isteku programa ni tu za nju nije bilo mjesta.